Naša današnja tema je kako je sve počelo, odnosno adventska poslanica Pavla Apostola prva Solunjanima. Pa kako je sve počelo, pater? Po čemu se u čitanju biblijskih tekstova, osobito tekstova u Novom Zavjetu, ističe prva poslanica Solunjanima? Kada govorimo o prvoj poslanici Solunjanima, onda u modernom proučavanju Svetoga pisma uvijek naglašavamo kako treba ponajprije gledati na ono što je pred nama, što je tekst, ono što je empirijski dostupno i tako zapravo započinje znanost. I prvi fenomen koji ćemo primijetiti, a tiče se raspravljanja o tome odakle uopće evanđelje kao pojam, odakle ta riječ, odakle ta misao i onda odakle ta forma teksta, primijetit ćemo kako je u toj prvoj poslanici Solunjanima taj izraz, taj pojam upotrebljen kao nešto posve naravno i normalno. Nas to naravno posebno oduševljava zato što se u toj poslanici radi o tekstu koji je nesporno na početku Novoga Zavjeta kao pradokument kršćanske vjere. Dakle, prvo što je u Novom Zavjetu napisano, to nije sporno. Vjerojatno je riječ o 20-ak godina nakon Kristove smrti i uskrsnuća, a onda će za ljude koji se proučavaju Svetim pismom biti posebno drago vidjeti kako se ta riječ, ta misao, taj pojam evanđelje pojavljuje točno 7 puta, pri čemu je, znamo, 7 biblijska brojka, poznajemo već je s početka Svetog pisma iz izvještaja o stvaranju, koja u sebi ima teološku vrijednost iz lingvističkih razloga. Sedmica podsjeća na Božje obećanje i mi ćemo doista u tom najstarijem tekstu već pronaći riječ evanđelje kao najnormalniju stvar koja se upotrebljava i smijemo onda misliti da i tekstovi koji poslije nastaju, a zovemo ih evanđelje, zapravo već računaju s time da je Pavao tu riječ upotrijebio. Ono što nam je zanimljivo jest vidjeti da prije svega Pavao govori o evanđelju koje nam je Bog povjerio, misli na sebe i na svoje pratioce apostolske, i koje onda oni navještaju. To će evanđelje on doista nazvati naše evanđelje, misleći na to što Pavao i njegovi pratioci donose zajednici u Solunu i on ističe kako to nije bila samo riječ, nego ujedno i sila. To je onaj pojam koji označava čudesa koja Isus čini. Posebno ističe da je to u Duhu Svetome i da je obilježeno unutarnjom sigurnošću, na to se čovjek može osloniti. Zatim će istaknuti kako je to, 2 puta još, ili čak 3 puta, da je to Božje evanđelje. Dakle, tko je onaj koji donosi radosnu vijest? Pa to je sam Bog koji nam daje dobru vijest o spasenju. Upozorit će kako je to bilo ono što je njima Bog povjerio, oni su s velikom ljubavlju došli među Solunjane. Zatim će reći kako je Timotej, njihov suradnik, u Kristovu evanđelju. Dakle, vidimo, to je naše evanđelje, to je Božje evanđelje, to je Kristovo evanđelje i tako se 6 puta pojavljuje imenica, a onda ćemo još jednom imati i glagol, koji je vrlo zgodan da razumijemo o čemu se radi. Poslali su Timoteja da vidi kakvo je stanje među Solunjanima nakon što su oni morali otići od tamo i onda im on dolazi i donosi im radosnu vijest. Donosi im dobru vijest o tome kakvo je stanje među vjernicima u Solunu i tako shvaćamo značenje te riječi koja će biti središnji pojam u Novome Zavjetu, a već je u tom prvom tekstu prisutan. Nakon što smo rekli da evanđelje prevodimo kao radosna vijest, kako ova poslanica govori o radosti? Ono što nam je zanimljivo jest da ćemo, osim što susrećemo riječ evanđelje, da će Pavao istaknuti više puta taj pojam radosti. Mi ćemo ga danas posebno razumijeti kad mislimo na svetog oca Papu Franju, koji je prvom svojim pismom, svojom pobudnicom upozorio na to da je evanđelje zapravo radosna vijest, da nosi sa sobom kršćansku radost. Ukupno će 6 puta biti govor o radosti. Najprije Pavao ističe kako se on i njegovi pratioci raduju zbog Solunjana. Dakle, očito je plod njihova djelovanja takav da u Solunjana postoji jaka vjera, oni se zbog toga raduju. I to je, 2 ili 3 puta tako i onda kaže vi ste naša radost, ponovit će 2 puta. Zatim će pozvati, govoreći Solunjanima, vi se radujte.
uvijek, radujte se. A nama je posebno vrijedno u proučavanju vidjeti kada govori o tome kako su Solunjani primili evanđelje, da su to oni primili do duše uz nevolje, uz teškoće koje imaju, ali u radosti Duha Svetoga. Mislim da nam je to posebno drago se prisjetiti. Naravno da mi imamo svoje životne teškoće, ali u takvim problemima ono što Božja riječ donosi jest ljudska prava radost. Znamo jednako tako da Biblija ne zatvara oči pred križem i teškoćama. Vidi li se to u prvoj Solunjanima? Prva poslanica Solunjanima, kako upravo rekoh, jest poznata po tome što upozorava kako Solunjani doživljavaju teškoće, a ipak se raduju u Duhu Svetome, i ta riječ koja označava nevolje, bit će više puta prisutna. Sam će Pavao upozoriti kako su prethodno oni već trpjeli, i to je opisano u djelima apostolskim. Sam Pavao će morat pobjeći iz Soluna, znamo iz opisa, jer je došlo do progona i morao je otići. Ono što želim posebno istaknuti jest to prepoznavanje da nevolje su dio našega života. Čak će on reći, pa vi znate, mi smo unaprijed rekli da na našemu putu, naš način života, vjera u Krista, donosi sa sobom i križ i nevolju i mi smo zato određeni. Dakle, on ne želi to isključiti. U tome je snaga poslanice što vrlo otvoreno se govori o nevolji. Što znamo o povijesnoj pozadini ove poslanice? Prva poslanica Solunjanima nama je u Hrvatskoj posebno draga, jer mi znamo da je bitni korak u našoj vjeri djelovanje svete braće Čirila i Metoda koji su po rođenju iz Soluna, pa je onda Božja providnost hoće da je upravo prvi novozavjetni tekst, kako već rekoh, onaj koji je najranije napisan, upravo upućen toj zajednici. Ono što nam povijest govori jest da je taj grad nastao već u vrijeme Aleksandra Velikoga, dakle vraćamo se praktički u 4. stoljeće prije Krista. Jedan njegov vojskovođa podiže grad koji onda nosi ime po njegovoj ženi, ako se ne varam. Dakle, važna osoba njegova života daće ime tome gradu. Od 147. godine prije Krista Solun postaje unutar rimske uprave glavni grad toga područja koje mi poznajemo, jer tada se to zvalo Makedonija, dakle sve skupa, danas je to dio Grčke. Tako da taj grad je prisutan u svjetskoj povijesti, a u biblijskoj povijesti nam je osobito vrijedno primijetiti kako poslanica Solunjanima se jako poklapa s onim što je opisano u djelima apostolskim, bilo da je riječ o prethodnom pohodu Pavla apostola i njegovih pratilaca u Filipe, što bi još rimska kolonija, i gdje su doživjeli zapravo prvi put su bili i javno išibani i zatvoreni, a onda se to je 16. poglavlje u djelima apostolskim, a 17. poglavlje spominje kako je Pavao sa svojim pratiocima došao u Solun i kako je 3 subote bio u sinagogi i tumačio, dakle to je djelovanje povezano sa zajednicom Božjega naroda, sa Židovima, ali se tamo ne kaže u djelima apostolskim da je on ostao samo 3 tjedna. Dakle, to je važno uočiti, jer očito da se ovdje radi ne samo o vjernicima koji dolaze iz zajednice Božjega naroda, nego su tu i drugi koji su prihvatili to, koji su, mi bismo rekli pogani, dakle nisu dio Božjega naroda, i tamo se opisuje ovo što već rekoh, u prvi mah doživlja veliki uspjeh, ali onda zbog zavisti čini se da biva optužen isto kao i Isus, zapravo ista stvar. Naime, on će biti pred rimskom vlašću optužen da govori da je Isus kralj, pa je onda time protivnik caru i zato on praktički mora pobjeći otamo, a cijela je poslanica prožeta time da oni žarko žele da se ponovno vide, jer se razvila među nama takva ljubav i toliko prijateljstva. Kako prva poslanica Solunjanima govori o glavnom liku Novog Zavjeta, osnivaču kršćanstva, Isusu Kristu? Kako rekosmo, pred nama je prvi tekst u Novome Zavjetu koji govori, dakle koji je dio novozavjetnih tekstova, pa nam je onda jako važno uočiti da je dakako prisutan tu i Isus koji je oslovljen kao Gospodin i kao Sin Božji, a osobito je važno što se 2 ili 3 puta spominje ono što mi nekako, pa i ja bih tako po navici rekao da je prvi povijesni dokument koji govori o Isusovu uskrsnuću, da je to
prva poslanica Korinčanima, gdje se u velikom poglavlju pred kraj raspravlja o uskrsnuću i tamo Pavao doista govori o Isusovu uskrsnuću i upozorava da je to u skladu s pismima i tamo nas upozorava na ono važno, a to je da su se ljudi susreli s uskrslim Isusom. Međutim, sama činjenica da je Isus uskrsnuo bit će ovdje već zapisana, kako rekoh, nekoliko puta, mislim 2 ili 3 puta, gdje se govori o tome da je Otac uskrisio Isusa, tako već u prvom poglavlju, taj osnovni dio Kristova života, naime njegova smrt, o kojoj se govori čak mislim i više, ako je ovo 2, 3, ovo je 3, 4 puta, gdje se upozorava evo na taj vrhunac Kristova života. I ono što je nama posebno važno, u ovoj poslanici se govori o tom drugom dolasku Kristovu. Dakle, Isus koji će doći, kojega čekamo. A zašto bismo ovu poslanicu mogli nazvati adventskom poslanicom? Evo, upravo ovo što rekoh, vjerojatno je i polazište. Obično se uvijek pitamo, dobro, kod Pavlovih poslanica, koji je razlog da on to piše i najčešće u poslanicama nalazimo neku temu za koju možemo reći, to je pitanje koje mu je postavljeno, pa on sada odgovara. Ovdje je pitanje vrlo praktično. Pavao, zajedno sa svim ostalima, govori o tome da će Isus ponovno doći. U Solunu vrijeme je prošlo, a možda je došlo i do progona u kojem su neki stradali i ima pokojnih. Dakle, vjernici koji su prihvatili vjeru u Isusa, ali su umrli. I sad oni pitaju, dobro, kako će sad to biti? Da će oni koji su pokojni, kako će oni dočekati Isusa? I tu bi moglo biti razlog zašto on uopće to piše. I to je onaj najpoznatiji dio koji se obično čita u misi zadušnici, o tome da će Isus Krist doista doći i da će to biti ne samo za žive, nego što više da će i mrtvi uskrsnuti, i da onda svi zajedno ćemo biti zajedno sa svojim Gospodinom. Dakle, misao o drugome dolasku Isusovu, ovdje je prije svega to zajedništvo. Već kraj prvoga poglavlja govori o tome da svi smo tu, da očekujemo taj dolazak Isusov. Upotrebljava Pavao onu riječ koja je ušla i u teologiju internacionalno, parusija. Ta je riječ važna jer ona ponajprije upozorava na prisutnost. Dakle, tu nije riječ o dolaženju, kako mi to s pravom shvaćamo, nego o prisutnosti Krista Gospodina u našem zajedništvu s njime. To je predmet našega razmišljanja, naše čežnje. Kada vidimo da nismo mi gospodari života, onda nam je još važnije ovo zajedništvo s Kristom, ne samo ako smo živi, nego i ako umiremo, jer je Isus Krist posvetio našu smrt. O tom istom drugom dolasku Pavao govori tako što spominje da je to dan Gospodinov. Dakle, to je njegov Gospodinov dan, dan Gospodnji. To je jedna od važnih definicija što zapravo znači dan Gospodnji u Bibliji. I napokon će istaknuti da, već tada, dakle, prvi tekst govori o tome da mi doista ne možemo znati kada će to biti, da to nije predmet naše vjere, to određivanje dana i časa, nego da budemo spremni na ono što onda će biti zapisano poslije u evanđeljima, da Isus govori da dolazi kada je to očeva volja, ne određujemo mi. I još sam jednu sitnicu htio reći, naše pripravljanje, da budemo pripravni susresti se i tu razliku pravi. Za one koji nemaju nade jer nisu u vjeri, njima je smrt problem. Što s time? A za nas koji vjerujemo, mi vidimo da je i smrt dio u tom našem hodu prema Bogu. Što možemo reći, kako i koliko je Pavao prisutan i prepoznatljiv u ovoj poslanici? U svakoj poslanici koja je zapravo pismo, nama je uvijek vrijedno prepoznati samoga pisca. Pod naslovom Kako je sve počelo, htio bih upozoriti na završetak gdje se Pavao po 3. puta pojavljuje sa svojim vlastitim ja, govori u jednini i izriče molbu, zaklinje, dajte ovo što sam vam napisao, upotrebljava se riječ koju mi zapravo poznajemo u hrvatskom, to je grčki oblik epistola, dakle poslanica, neka to bude pročitano svoj braći. Kad kažem kako je sve počelo, onda mislim upravo na to. Evo nam jedan tekst kojega Kristov apostol piše s nakanom da on bude dostupan svima i vjerojatno da bude dio bogoslužja. Evo tako shvaćamo kako zapravo nastaju novozavjetni tekstovi, pomalo kao nastavak Staroga zavjeta.
Drugi je dio gdje on sam ističe evo tu čežnju. Htio sam doći k vama, ma ne samo jedanput, nego i drugi put, ali evo, nisam uspio. On će reći, evo, Sotona nam je spriječio, nismo mogli. I napokon onda kaže, ja sam taj koji je poslao Timoteja da vidi kako je kod vas i da vas ohrabri, da vam donese utjehu. Ali nama važno primijetiti, dakle, s jedne strane ta osobnost Pavlova, ali s druge strane, od početka pa do kraja najčešće on govori u množini. I premda mi Pavlove poslanice nazivamo Pavlovim poslanicama, već ovaj prvi tekst pokazuje, pa nije on individualac, vuk samotnjak, neko ko bi se evo oslanjao samo na sebe i na svoju silu, nego on ima uza se suradnike, ovdje se konkretno spominju Silvan i Timotej. Silvan obično bez poteškoće je prepoznat, isti čovjek je oslovljen u dijelima apostolskim sa malko izmijenjenim imenom pa se zove Sila. Evo, dakle mi upoznajemo osobnost svetoga Pavla, čovjek koji je pun čežnje da se susretne, i to bi isto htio dodati onom prethodnom zašto je ova poslanica adventska. Govori se o čekanju Isusa Krista, ali je ova poslanica također prožeta tom čežnjom da se oni vide, dakle ljudi da se susretnu, toliko su jednim drugima postali dragi, toliko im je susret važan, da je evo i ta čežnja za susretom međuljudskim važna i istaknuta u poslanici, ali pri tome Pavao nije sam, nego je on uvijek u zajedništvu, on je zajedno s drugima. Bibličari uočavaju da je u samoj kompoziciji teksta naglašen izraz koji redovito prepoznajemo kad se čita Pavlova poslanica u liturgiji kod svete mise, a to je braćo. O čemu se zapravo radi? Da ponovim, to je pradokument, prvi tekst, i kad čitamo, a danas smo jako osjetljivi na to kako je tekst građen, dakle to je iz znanosti o književnosti, ono s čime mi možemo baratati, ono što imamo pred sobom i gdje može započeti naša znanost, jest jedan tekst, jedna zgrada, tkivo sastavljeno od riječi, i onda čitamo i vidimo braćo, jedanput, pa još jedanput, točno 14 puta. Dakle, opet je broj biblijski, simboličan, 2 puta po 7, a nama je jako važno, jer nam to nešto govori o Pavlu. Oni isti ljudi koji su pripadali, kako kaže djela apostolska, ili to su bili od puta, dakle koji su bili na Kristovu putu, prema njima je Pavao bio ispunjen, evo, ili nadahnut prijetnjom i ubijanjem, pokoljem. On je uzeo dokumente i išao da ih sve uhićene dovede u Jeruzalem. Te iste ljude, vjernike, on sada zove braćo. Evo, to nam je važno. I opet se pokazuje ovo što malo prije rekoh, nije on individualist, nego se on obraća ljudima koji čine jednu zajednicu, kao što je tamo, evo, s velikom revnošću išao velikom svećeniku po dokumente da to bude legitimno da ih progoni. Sada se on njima obraća kao svojim ljubljenim prijateljima, toliko bliskima da ih naziva braćom, i poslanica je poznata po tome što će, opisujući kako su apostoli postupali prema Solunjanima, dakle prema braći kad su im donijeli radosnu vijest o Isusu, da su bili kao majka koja hrani svoje dijete, odnosno kao otac koji se brine za svoga sina. Dakle, prema svakome ovdje mi smo postupali kao otac. Evo, tu se pokazuje ta nova Isusova obitelj. S patrom Nikom Bilićem razgovaramo o tome kako je sve počelo, odnosno o prvoj poslanici Solunjanima kao adventskoj poslanici. Pater, unatoč tome što je to prvi tekst novozavjetni, poslanica se ističe time što već ima razvijen rječnik teologije, kao da su u pitanju sveti Augustin ili sveti Toma, a ne da je napisana 20 godina nakon Isusove smrti i uskrsnuća. Govori li se, na primjer, o crkvi u ovoj poslanici? Kad čovjek uzme u ruke taj tekst, evo onda ovo što ste rekli, odmah ima dojam, pa nevjerojatno, i zato ne možemo vjerovati da je to prvi tekst, jer u njemu postoje riječi koje su nama najnormalnije iz jedne vrlo razvijene teologije, iz molitve, iz liturgije. Tako, na primjer, pojam crkve će ovdje biti ponajprije, dakle već na početku upotrebljen, da, dakle, Pavao zajedno s svojim pratiocima piše crkvi Solunjana. I sada je ponajprije prepoznajemo u tome nastavak starozavjetnog shvaćanja, to je riječ koja postoji već u Starom zavjetu, kada je Božji narod na okupu, to se onda naziva, evo, zajednica, crkva, riječ zapravo eklesija, grčka je poznata i ušla je u romanske jezike. Zatim se pitamo odakle ta riječ
i vidimo da je unutra zapravo u grčkome glagol pozvati je unutra. Dakle, zajednica koja je sazvana, to su oni koji su prozvani, koji su pozvani da stupe naprijed. I onda vidimo nešto zanimljivo, jer će u toj poslanici 2 puta Pavao govoriti o Bogu koji vas je pozvao i tako nam daje da shvatimo, jezično gledano ili teološki gledano, koje je zapravo podrijetlo toga pojma. Dakle, oni koje je Bog pozvao, ponajprije to je Bog koji ih je pozvao i zato ih Pavao poziva da žive dostojno toga poziva, a u drugom dijelu pred kraj poslanice će upozoriti da je to Bog koji je vjeran i koji je sam taj koji će čuvati cijelinu njihove osobe i zanimljivo, to sada kao dodatak antropološki, to je Pavlova poslanica u kojoj Pavao ističe da mi imamo svoj duhovni dio, svoj duhovni život, svoj duševni život, dakle psihički život, emocije, sve bogatstvo našega doživljaja i napokon naš organizam, naše tijelo, evo ta trostrukost, duh, duša, tijelo, Bog to sve može sačuvati. Dakle, prvo, važno mi je istaknuti koji je zapravo izvor toga pojma. Bog poziva i odate ta zajednica sazvanih. Zatim, on će govoriti doista o crkvi, jer spominje crkve, dakle crkvene zajednice, koje su u Judeji i koje su doživjele prave progone, dakle tamo gdje je Isus sam djelovao. I napokon, to je možda ovako jedna od teoloških rasprava, pa dobro, zar možemo 20 godina nakon Kristove smrti već govoriti o nekakvoj organizaciji? Ja bih rekao na temelju teksta, nema nikakve poteškoće, pogotovo što on poziva molite se i poštujte one među vama koji se trude oko vas, dakle koji ulažu napor da vama bude dobro i konkretno spominje predstojnike. Dakle, mi smijemo bez poteškoće govoriti o izgrađenoj crkvenoj zajednici, ne moramo to samo shvaćati nekako kao nekakvu slobodnu zajednicu bez organizacije, što je naravno još lakše ukoliko imamo na pameti da postoji dugačka tradicija Božjega naroda koji itekako imao svoju strukturu. Tako da, evo, prvi tekst u Novom Zavjetu već doista govori o crkvi. Već ste nešto rekli o tome, ali ima li još nešto što treba reći o tome kako prva Solunjanima govori o Bogu? Nama je sam govor o Bogu, osim što je Bog koji poziva, jako važan, jer i ovdje mi zapravo imamo čovjeka koji govori o, ponajprije više puta se ponavlja Otac, to je Bog, i Gospodin, to je Isus Krist. Dakle, ta dva pojma jedan druga i onda uz to će doći još Duh Sveti. Što to znači? Mi u tom prvom tekstu, koji je napisan eto prije svih evanđelja i prije svih teoloških rasprava, imamo već jedan vrlo jasno definiran govor o presvetom trojstvu. Dakle, Bog koji je Otac, Isus Krist koji je naš Gospodin, koji je Sin Božji i onda Duh Sveti koji je na više načina prisutan kao onaj koji djeluje i onda ovo, on za cijelu crkvu kaže da je to crkva koja je u Bogu Ocu i u Gospodinu Isusu. Dakle, presveto trojstvo je prostor u kojemu Božji narod živi, u kojemu vjernici Kristovi žive. Koji su još osnovni teološki pojmovi prisutni u prvoj poslanici Solunjanima i kako se govori o milosti i o vjeri? Da, doista imamo pojmove koje poznajemo, na primjer milost nam je važna i za samu strukturu teksta, jer će početak, pozdrav i onda završni pozdrav imati to milost vama, na početku milosti mi, na kraju samo milost. To nam je važno i zbog toga što u grčkome jeziku riječ milost i riječ radost imaju isti korijen, već smo rekli da se radost više puta spominje, a kad govorimo o najvišoj, najrazvijenijoj i sustavnoj i praktičnoj teologiji, opet nam je prva poslanica Solunjanima nevjerojatno velik poseban dragulj, jer će dva puta i u početku i na kraju Pavao govoriti o vjeri, ufanju i ljubavi. Dakle, ono što mi nazivamo bogoslovnim krepostima, ono što će Pavao u prvoj poslanici Korinčanima reći, pa to je ono što sad ostaje, dakle, taj središnji, kako bih to nazvao, okosnica kršćanske vjere, to je već ovdje prisutno i on posebno ističe kako vjera zapravo znači djelovanje, kako je ufanje je zapravo postojanost i to je nada da će Isus Krist doći, dakle nada u Gospodinu Isusu, dakle ono što smo rekli da je to poslanica adventska, a onda će se već ovdje poslužiti onom slikom kada govori da je vjera i ljubav, da je to naš oklop, a nada da je to kaciga, nada spasanja kaciga koju imamo na sebi.
Posebno se ističe pojam koji u Ivanovo evanđelju opisuje djelovanje Duha Svetoga koji brani, tješi, bodri, sokoli i hrabri. Kako tu riječ nalazimo u prvoj Solunjanima? Kada govorimo o teološki važnim i osjetljivim riječima, onda je upravo ta, evo rekli ste, na više načina je možemo prevesti, i utjeha i bodrenje. Više puta Pavao će govoriti kako je djelovanje njega i njegovih pratilaca u Solunu bilo zapravo bodrenje. Dakle, donijeti evanđelje znači ohrabriti, obodriti i utješiti. Onda će isto tako reći da je Timotej poslan, budući da nisu mogli doći svi kao što su htjeli, s tim zadatkom da vas utješi, da vas obodri. Onda posebno će nam biti vrijedno uočiti kako Pavao kaže, mi doživljavamo utjehu zbog vaše vjere. Kad smo čuli kako vaša vjera živi, mi smo utješeni, to je utjeha za nas. I napokon onda veliki poziv koji će se ponoviti 2 puta, vi budite jedni drugima utjeha, bodrite se, sokolite. Evo, dakle, taj pojam koji označava inače djelovanje Duha Svetoga, ovdje je vrlo često upotrebljen, evo mislim da je dakle ukupno 9 puta ćemo ga naći. I još bih htio reći ovo, sam pojam vjere je ovdje već posve razvijen, onako kako mi govorimo o vjeri kao onome središnjemu, gdje su oni evo obratili se od svojih idola, došli k pravomu Bogu i sada služe Bogu, a ne nekakvim lažnim vrednotama i lažnim božanstvima. Vjera je ono što obilježava zajednicu Solunjana, a posebnu vrijednost ima evo za teologiju kada se susretnemo s tim glagolom u pasivnom obliku gdje Bog zapravo čini ili pronalazi da je apostol Pavao sa svojim pratiocima, da mu se može vjerovati i da Bog ima povjerenja u njih tako da im povjerava evanđelje. Dakle, Bog je taj koji im povjeruje evanđelje. Sjetit ću se odmah kako na početku Bog govori Noji, ja sam vidio da si ti predamnom, pred mojim licem pravedan. U središtu kršćanskog života je Euharistija. Govori li u ovom tekstu Pavao o Euharistiji? Opet vrlo zanimljivo pitanje. Kada uzmemo u ruke tekst, ovdje nećemo naći izvještaj o lomljenju kruha, o posljednjoj večeri, o ustanovljenju onoga što zovemo sakrament, to je u prvoj poslanici Korinčanima, ali mi ćemo ovdje naći tu riječ, bilo kao glagol, toliko je naglašeno da Pavao zahvaljuje na vjeri Solunjana, na onome što se je dogodilo zahvaljujući njihovom navještaju, da je to protegnuto kroz poslanicu, te se čak i evo u analizi teksta ljudi spore dokle ide ta zahvala koja je obično samo na početku uvodno, zahvala Bogu za ono što je učinio i za vjeru ovih ljudi koji su povjerovali. Ovdje se to rasteže, zatim će upotrijebiti baš i izraz Euharistija, dakle grčki izraz u smislu kako ćemo zahvaliti Bogu za ove darove koje nam daje, i onda će također potaknuti Solunjane da je njihova zapravo zadaća i ono što ih Bog poziva je upravo zahvaljivanje. Tako da pitanje da li se spominje Euharistija, da, spominje se. Da li ona već ovdje izravno označava slavljenje posljednje večere i Isusovu prisutnu sakramentu, nije izričito rečeno, ali se jasno govori o tome da je zahvaljivanje ono na što su Solunjani pozvani. Dakle, Euharistija jest ono na što ih Pavao poziva. Možemo li reći da u ovoj poslanici postoji još neki posebni teološki Pavlovi izrazi? Sasvim sigurno ćemo se zadiviti kad nađemo da ovdje Pavao govori o tome da su kršćani sinovi svjetla, što je njegova osnovna misao, počiva na njegovom doživljaju pred Damaskom da ga je obasjalo svjetlo. Zatim njegova ideja o tome, koja će poslije biti opis Isusa Krista koji je samoga sebe oplijenio, ovdje se vidi odakle taj izraz. Mi smo došli k vama i to što smo mi učinili nije bilo bez ploda, nije bilo uzaludno, nije bilo, evo, imamo nekakav duhovni plijen, tako ću ja sad to slobodno prevesti. 2 puta se spominje taj izraz ovdje kao pridjev koji nam označava to što Isus za sebe učinio kada je samoga sebe opustošio, samoga sebe poništio, a ovdje je pozitivno. To nije bilo uzaludno, to nije bilo bez ploda. I napokon treće, baš opet Pavlovo, mir kao glagol. Njegujte mir ili gradite mir među sobom, to ćemo isto ovdje susresti.
Možemo li reći da u ovoj poslanici možemo prepoznati neke osnovne pojmove koje poznajemo iz Ivanova evanđelja, iz omiljene teologije ljubljenog učenika? Ono što nas zadivljuje jest da Pavao govori o svjetlu i tami, već ovdje, a to poznajemo da je osnovna misao kod Ivana. Pavao govori o riječi, kada govori o evanđelju, bit će praktički gotovo pa istoznačnica logos, a znamo da će Ivan na početak staviti cijelu teologiju riječi, ali ipak bih kao posebno zanimljivo istaknuo dvostruki poziv, na simpatičan način izrečen, vi ste to naučili i sada ljubite jedni druge. I tako 2 puta. Dakle, ljubite jedni druge kao što i činite. To je kod Pavla, ta blizina i oduševljenje tom zajednicom, on im govori neke imperative, zapovjeda i onda kaže, ali vi to već činite. A ono što želim istaknuti je upravo to, međusobna ljubav koja će kod Ivana, koje je posljednje evanđelje, dakle razlika bi mogla biti oko 50 godina, dakle pola stoljeća, između ovoga teksta koji je napisan i onda onoga gdje ta misao o međusobnoj ljubavi postaje Isusova nova zapovjed i znak raspoznavanja. Evo tako da čini mi se čini mi se, to piše ovdje, dakle već ta misao kao bitno obilježje kršćanske vjere, ljubite jedni druge, koja je središte Ivanove teologije, evo je već ovdje zapisana. I pater, zaključno pitanje ili zaključna misao, mi u tekstu obično tražimo ono što možemo primijeniti. Može li nam u tome pomoći prva poslanica Solunjanima? Rekao bih da je za našu praksu najvažniji, oko čega se nekako najviše trudimo, jest otkriti što je volja Božja. I u tome recimo i duhovnost Svetoga Ignacija, razlikovanje duhova. Sveti Pavao u prvoj poslanici Solunjanima, dakle u tom prvom tekstu, već govori 2 puta što je volja Božja za vas. Dakle, on nema poteškoće to izreći, jer jedno je gdje on kaže vaše posvećenje, dakle da vi budete posvećeni. To ponajprije nam može normalno zvučati. Drugo, može stvoriti u nama dojam, sad mi moramo puno toga uložiti sa svoje strane, ali on će zapravo reći, Bog je taj koji to čini i on je vrlo praktičan, traži da svoj organizam, svoje tijelo čuvamo u posvećenju, da ne budemo kao oni koji ne poznaju Boga. I onda sasvim konkretno, što je volja Božja? Za vas je volja Božja da se stalno radujete, da molite i ono što smo rekli, da zahvaljujete. To je volja Božja u Kristu Isusu. To nisam tamo rekao kad govorimo o Ivanovoj teologiji. Kod Ivana Isus poziva ostanite u meni. Mi znamo da je Pavlova osnovna misao za kršćane da su u Kristu. Ona je prisutna već ovdje. Dakle, i cijela crkva je u Kristu i ova volja Božja. Za vas je volja Božja u Kristu Isusu, ovo 3. Radovati se, i to stalno. Zahvaljivati, dakle to je to Euharistija. I onda molitva. Dakle, moliti, to će biti zgodno, to naš papa nas sada uvijek iznova na to podsjeća, a to je zapravo Pavao napisao u tom prvom kršćanskom tekstu. Nemojte zaboraviti moliti za nas. Pater, hvala vam, bilo ovo iznimno zanimljivo putovanje po tekstu prve Solunjanima Svetoga Pavla. Jako mi je drago da smo mogli otkriti kako je došašće prisutno u prvom tekstu naše vjere koji je zapisan i to u smislu iščekivanja Isusova dolaska, da budemo s njime, pa bilo to i u smrti, ali i ovoga međusobnog. Oni jedva čekaju da se međusobno susretnu i to što smo mogli primijetiti da on zapravo jako naglašava radost, ne odbacujući, ne zatvarajući oči pred činjenicom da je to povezano s nevoljom, ali ono što je središnja misao, to je radost koja je u Duhu Svetome. Hvala vam još jednom. Bio je ovo razgovor s patrom Nikom Bilićem o prvoj poslanici Solunjanima Svetoga Pavla kao adventskoj poslanici, odnosno pokušaj odgovora na pitanje kako je sve počelo. Ja sam Anđela Kovljević, do sljedećeg susreta srdačan pozdrav.